Evo nas u Saloči i gospara Toma Vlahutina. Starije generacije vrlo dobro znaju za njega i ne treba ga posebno predstavljati. Vi malo mlađi trebali biste biti počašćeni da je netko takav živio u našem gradu, radio u ljetnim igrama i zapravo bio njegov simbol iz najljepših zlatnih dana Dubrovačkih ljetnih igara. Dobar dan, gospar Tomo. Drago Dobar mi je dan. da smo ovdje u vašoj rodnoj kući u Konavlima, u Gabrilima. Dobar dan i dobrodošli. Izuzetno mi je drago ugostiti vas i pogotovo razgovarati o Dubrovačkim ljetnim igrama, jer dio njih sam i ja sam. A one su u meni, u čitavom svom biću. Zato ćemo krenuti od njih. Dakle, govorimo o zlatnim danima. Koje bismo mi to godišta mogli nazvati zlatnim danima? Neka mi oproste oni koji možda misle drugčije, ali zlatni dani Dubrovačkih ljetnih igara su 69., 70., 71. godina, kada su imali po 120 izvedaba, ali nije vrijednost u tome koliko ih je bilo, Evo kakvi su. nego koji je kvalitet bio. Mi smo imali godina kad smo imali po 4 prekrasne premijere, po 10 svjetskih imena koji su imali svoj recital. Imali smo po 4-5 velikih svjetskih orkestara i izuzetno mnogo komornih koncerata, tako da je Dubrovnik u tom momentu bio, ja sam uvjeren u to, neka mi oproste svi oni koji možda opet kažem misle drukčije, bio sigurno najbolji festival ili jedan od najboljih festivala Evrope. Da, pokazali ste mi knjigu koja tome i svjedoči. To ćemo i pokazati. Imate milijun uspomena koje vas Mi vežu uz ljetne smo igre. jedan festival o kome se govorilo sa izuzetnim pijetetom. Ja sam bio kao direktor Dubrovačkih ljetnih igara na 5 sastanaka godišnjeg naše udruge i moram vam reći da je razgovor sa mnom i spominjanje Dubrovnika uvijek bilo za jedan pijedestal više nego u razgovoru sa drugim. Možda je to malo pretenciozno reći, ali vjerujte mi da je tako bilo. Jer o Dubrovniku svi govore sa najvećim superlativima. Ono što trebam istaći, a to je da su apsolutno cijenili naš rad, cijenili su odabir i dramske i glazbene literature, cijenili su umjetnike koji su dolazili, a moram napomenuti da Dubrovačke ljetne igre nikad nisu primale umjetnike koji su se javljali, nego koje smo mi željeli. Tako. I to je ona prevaga u programu, u kvaliteti. Mi hoćemo to i to, ako može, može, ako ne može, ne može. Bolje dobro i u pravom smislu riječi pravu jednu izvedbu, nego nešto što bi eventualno moglo biti upitno. Vi ste, oprostite, prvo radili u marketingu? Ja sam Da. radio propagandu i negdje daleke 64. 65. godine mi smo je pokušali oformirati. Tu mi je puno pomogao, ja moram reći, pokojni sudar. Čovjek prvog udžbenika o ekonomskoj propagandi u Hrvatskoj i rekao mi je kolega, vi morate naći jedan znak, jedan predmet koji ćete koristiti tijekom čitavog vašeg posla u propagandi. Naravno, vrlo brzo, uz veliku pomoć gospara Toma Gusića, mi smo Liberta sastavili u centar svih naših razmišljenja. Mi smo ga aplicirali tamo i gdje je trebalo i gdje nije trebalo. I pogodili smo. Tomo je učinio jedan plakat koji je, ja se nadam da ćete to vidjeti, od udruge festivala prije 10 godina, kad je imalo 50 godina svog postojanja. Izdali su knjigu i u njoj od 4 najbolja plakata na prvom mjestu je plakat Dubrovačkih ljetnih igara. I zato mi je žao da taj plakat ne zadržimo kao trajni
da tako rečem, sve vjekovni plakat dubrovačkih ljetnih igara. Vidim po predmetima koje vas okružuju, po slikama koje ste dobili na poklon, da su vas prilično voljeli i poštovali. Koje slike nekako zauzimaju najveću vrijednost za vas, a koje ste, nažalost, izgubili? Ja sam bio vrlo mlad čovjek kad sam počeo raditi i istog momenta po svojoj dužnosti, službenoj dužnosti, bio sam član umjetničkog vijeća i zajedno sa doktorom Horvatom, sa pokojnim Kostom Spajićem, sa pokojnim Matkovićem, nažalost svi pokojni, sa pokojnim Fotezom, Stražićićem, sa gospođom Gubom Marinović, sa pokojnim Hakličkom, sa pokojnom Fani Muhoberac. Činio sam jedan tim koji je izuzetno radio, shvaćao što treba učiniti u Dubrovniku. Pravi suradnici u tom poslu bili su, recimo, gospar, opet pokojni Dragoljub Klajić, pokojni gospar Čale, ljudi koji su davali naprosto jednu veliku snagu i nama koji smo radili. Ali ono što sam htio reći, oni su mene potpuno shvatili kao ravna njima, naravno u mojim poslovima, ne u nečim drugim. I vjerujte mi, nikad se nisu petljali hoću li ja učiniti to, mogu li to uraditi ili hoće li. Uvijek sam imao potporu i moram priznati da me pokojni Bratoljub Klajić mnogo toga naučio i puno mu hvala za jedan jezik koji sam se u životu uvijek služio. Jednako tako moram zahvaliti za jezik koji je vrlo važan, moram reći i za pokojnjega Čalu. Jer je, čini mi se, ono što su oni pisali i govorili esencijalno za hrvatski jezik. Rečete mi, ono što me zanima, to su zapravo anegdote, neke pričice, neke sličice koje vas vežu za dubrovačke ljetne igre. Nešto što čuvate u duši, nešto što biste rado rekli za ljude. Ja sam se bavio propagandom i u tom trenutku, kad smo mi počeli, ljudi su se naprosto čudili što je to. U smislu, ovi su ljudi malo šenuli pa se bave ovim ili onim. Međutim, kad su vidjeli da je grad preplavio zastavicama, zastavama, fotografijama, panoima, onda su to prihvatili kao svoje. I najveća moja ogromno zadovoljstvo bilo je to da Dubrovčani sami prepoznaju taj grad po svemu onome što su ljetne igre njemu dali. I zato danas i uvijek sam govorio da su Dubrovnik i dubrovačke ljetne igre jedno. Ja se, recimo, evo, u svojim kasnim godinama života sam punih 77. Ja se ne sjećam Dubrovnika bez dubrovačkih ljetnih igara. I sve ono što su mu dubrovačke ljetne igre dale, mogle su dati zato što je Dubrovnik bio takav. Ta simbioza, taj doticaj jedne prekrasne kulturnog nasljeđa Dubrovnika sa suvremenim stvaralaštvom koje su dijelom davale dubrovačke ljetne igre, ja mislim da je naš najbolje mogući prostor u gradu koji se zove Dubrovnik. Grad sa velikim G. Predivno, dirni ste mi u srce, ali ipak moramo se vratiti na Munčelu, koja je jedna sitnica iznimno važna i meni divna, a koja podsjeća na najbolju predstavu skupa na ljetnim igrama, kad je Izet glumio. Brojni su predmeti koje sam sačuvao jer sam to želio. Jer sam u njima vidio vrijednost onda i kad su se stvarale. Mnogo od njih sam i sam, oprostite mi na neskromnosti, kreirao i bilo mi je izuzetno drago da su ih ljudi tako prihvatili. Jedna od tih je i Munčela. Ja Munčelu nisam kreirao, ali sam je vrlo dobro
kopirao i prodao službi društvenog knjigovodstva 78. godine za poklon njihovim članovima na, čini mi se, 13. igrama članova SDK u Dubrovniku. I jedna i druga strana bili smo izuzetno zadovoljni. Oni sa predmetom, a mi sa novcem koji su nam pomogli da realiziramo naš program. Zato je ta Munčela u mojoj kući na jednom, da tako rečem, centralnom mjestu i ne bi je dao za mnogo toga. Nažalost, moramo se spomenuti rata jer ste preblizu aerodromu, našoj zračnoj luci. Rat je učinio jako puno u Konavlima. Konavle su bile, da tako rečem, crne od paljevine, od jednog divljačkog napada na taj grad, na taj prostor. Međutim, ono što je za ovu kuću, nažalost, potrebno spomenuti, to je da su je gađali sa aerodroma i imali su kao školsko gađanje. Oni su sa dvije maljutke, točno kroz ovaj veliki prozor, pogodili i čitav ovaj unutrašnji dio kuće potpuno uništili. Naravno, ovdje gdje mi sad sjedimo, to su bile tri prostorije, jedan lijepi veliki hodnik, tinel i kuhinja i naravno sve to potpuno nestalo. Prozora nije uopće bilo, sve to donji dio, gornji dio, tavana, sve to bilo uništeno. Dolje je čak i gospodarstveni dio koji koristi od mog pokojnjeg brata žena. Bačve, badnji i tako dalje, sve to bilo uništeno jer je eksplozija bila tako strašna da je to bilo skoro ono nevjerojatno. Naravno, eto, pomoglo se, uradilo se. Vratili smo negdje dušu onog starog prostora u ovaj ovdje. Zahvaljujući baš ostacima pravih predmeta, možemo reći da negdje ipak naliku smo onom pravom konavosko-dubrovačkoj obitelji, odnosno kući sa prekrasnim buralom, skrinjom od moje pokojne babe, ovo je buro od moje majke pokojne. Sve je to staro preko 100 godina. Prema tome, to su predmeti koji me vežu za ovaj prostor i koji bi mi bilo žao da su uništeni, ali na svu sreću nisu. Odnosno, jednom su bili uništeni, ali zahvaljujući opet radionici ljetnih igara i kazališta Marina Držića i stručnjacima, pogotovo Sjeđu Kabursu, to je došlo na svoje mjesto. 78. godine ja sam napustio Dubrovačke ljetne igre i pošao sam 12 godina raditi ponovo u kulturi, ali u hotelsko-turističkom centru Dubrava Babin Kuk. Meni je pokojni Stjepo Haklička u znak zahvalnosti za sve što sam tih 13-14 godina dao ljetnim igrama, u ime svih njih naravno, poklonio jedan prekrasni prostor, prekrasni predmet, a to je tapiserija koju je, naime, dio kostima koji je gospođa Jagoda Bujić uradila za Pavlimira, odnosno glumca Mišu Martinovića. Spominjali smo se ljetnih igara i u današnje vrijeme. Sjećam se kad sam kao dijete radila tamo u uhodnicima da je stalno bilo puno, da je stalno bilo kao na kolodvoru. Dolazili su vrhunski umjetnici, družili se s malim ljudima i svi su bili jedna velika sretna obitelj po danu, a navečer smo pohodili njihove predstave i koncerte. Ima li danas toga? Meni je žao reći, nema toliko. Po svoj prilici ima. Ima, ali ne toliko. Ja sam imao svoju,
kancelariju na vrhu. Ja bi skoro trebao ono između ljudi prolaziti da bi trebao doći do svoje kancelarije, jer su svi željeli nešto uzeti, vidjeti, susret se s nekim. Ljetne igre su bile mjesto susreta. Uvjeren sam 100%. Jer znam sve ljude koji rade i koji su radili da se izuzetno trude da Dubrovačke ljetne igre postanu i ostanu ono što su bile, pa možda čak i više. Međutim, dopustite mi ipak, ljetne igre mogu biti veliki festival ako taj grad njih prihvati. Čini mi se da grad treba malo više voditi račun o Dubrovačkim ljetnim igrama. Čini mi se da su ljetne igre izgubile u zadnjih 10-15 godina nešto što je bilo njihovo najvažnije, a to su scenski prostori. Mi nemamo više Držićevu poljanu, nemamo Gundulićevu poljanu, nemamo Bunićevu poljanu, nemamo Boškovićevu poljanu. Prostor ispred dvora, evo vidjeli smo ove godine, upotrebio se dva puta, vidi se koliko je to velebno kad se na jednom takvom prostoru nešto događa. Izgubili smo Revelin. Ja za mlade bih sve moguće dao. Ostalom, vi se sjećate da smo mladim ljudima u godinama kad smo radili zajedno u ljetnim igrama sve moguće poklanjali. Sve. Međutim, ja ne znam da li im je trebalo dati baš Revelin cijeli na ovaj način da više u njemu ne može ni ljetne igre, ni orkestar održati jedan koncert. Kada bi došlo, ne znam, grubo vrijeme, a tih je Lemba i da, malih sitnih kiša tijekom ljeta dosta. Vrlo je teško organizirati jedan veliki koncert. Ako počne kiša, koncert je gotov. Međutim, mi smo u onim godinama o kojima govorimo imali Revelin koji je bio izlaz za sve. I zato smo prilikom numeriranja, to možda nije važno, ali jedan detalj koji je vrlo važan. Mi ulaznice nismo nikad numerirali prvi red od 1 do 29, recimo. Drugi red od 1 do 32. Nego smo numerirali čitavo gledalište od 1 do 500, 1 do 700. Tako da bi sve isto ostalo i svi brojevi su bili jednaki u rasporedu na svim mogućim prostorima. Tako da bi bilo zgodno da malo razmislimo što ljetnim igrama i orkestru pokušati osigurati u godinama koje dolaze za njihov nesmetan rad na jednom višem, sigurnijem prostoru. U nadi da će se naći prave osobe koje će vratiti taj duh grada o kojem mi upravo govorimo, ja vam puno zahvaljujem i očekujem da ćete vi još uvijek naći snage i volje pomoći mladima, ako vas budu to tražili, da im ukažete neki pravi smjer. Ja mislim da je na mladima sve, to je floskula koja osobno ne smatram da je takva, ali zaista mladi trebaju preuzeti sve to. I da bi se dogodilo ovo o čemu govorimo, da bi taj spoj ljetnih igara i Dubrovnika bio pravi, čini mi se da treba shvatiti svaki čovjek koji živi sad u gradu i onaj koji namjerava živjeti i koji ima svoje određeno mjesto u tom gradu, treba taj grad poznavati. Treba učiti o njemu. Treba prolaziti svakog dana pored dvora, pored Orlandova stupa, pored jezuita, pored rozarije, male braće i tako dalje, pored gospe, da se vidi i osjeti što je to Dubrovnik. Ako ga mi budemo znati, cijeniti i ako ga prihvatimo tako kako je, onda neće biti teško prihvatiti i Dubrovačke ljetne igre,
kao instituciju koja u tim prostorima živi. I da bi se radilo na tim mjestima, treba to voliti. Ne može radi na tom prostoru, neka mi oprosti. Onaj koji sluša, ako ne voli taj grad. Voliti taj grad i voliti igre, ja bih rekao čak da je to negdje zapovjed koju trebamo izvršiti. I što je prije shvatimo, ja mislim da će biti bolje i za Dubrovnik i za ljetne igre. Gospod Tomo, hvala vam veliko. Hvala vama što ste došli.